Nas u Rijeci već drugi puta jutros čeka naša Ivana. Ivana, svi se sjećamo prije nekoliko mjeseci one velike oluje koja je pogodila tvoj kraj i znam da je mnogo drveća bilo polomljeno. Što je se dogodilo s tim drvećem? Istina, u 11. mjesecu prošle godine veliko olujno nevrijeme zadesilo je Rijeku, riječki prsten, cijelo ovo područje Kvarnera. Mnogo je drveća polomljeno i upravo zato se mi nalazimo ovdje na prostoru bivšega rasadnika iznad Ičića, gdje je od ranoga jutra svakoga dana, posljednjih dana, vrlo i veselo i radno, jer ovo drveće koje vidite gdje ja stojim je drveće iz parka Anđeline u Opatiji, ovo je stoljetni cedar. Kada sam vidjela koliki, zaista sam onda rekla očito da je taj vjetar bio jak kad je uspio ovoliko drvo srušiti, ali eto ova tužna tada priča iz 11. mjeseca očito će na neki način imati sretan kraj, jer ovo drveće neće biti bačeno. Ekipa iz Muzeja hrvatskog turizma je došla na jednu vrlo zanimljivu ideju. Jutros je s nama Katarina, dobro jutro. Dobro jutro svima. Ružna priča, a možemo reći ipak s nekakvim lijepim krajem. Pa to nam je bila ideja, da tu u stvari nesretnu, neugodnu okolnost okrenemo na dobro, jer je tog 11.11. svi ćemo ga, ja mislim, pamtiti, bura porušila stabla koja su ogromna, koja su stvarno stoljetna, ne samo po Opatiji, ali i po Opatiji, po tom našem parku Anđelina. I onda smo, razgovarajući što sad učiniti u toj situaciji, u stvari odlučili od tih stabala, od toga drva napraviti skulpture koje će biti s jedne strane uspomena, posveta da zapamtimo i što se taj dan dogodilo, jer je doista bio izniman dan. S druge strane da sačuvamo ta stabla koja su vrijedna i stara. I s treće strane da damo priliku umjetnicima i onim renomiranim i onima koji tek postaju umjetnici da se izraze kreativno i da od toga naprave nešto što će onda biti izloženo u parku Anđelina. Izložba bi trebala biti postavljena negdje krajem 6. mjeseca. 6. mjeseca u parku Anđelina. A sve se ovdje na ovome mjestu događa pod budnim okom profesora Štimca. Vrijedni su vam studenti, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav svima. Da, jako su vrijedni i to je bio jedan od razloga, meni osobni motiv da ih ovako uključim u ovakvu akciju koja je dosta zahtjevna, ali ispunile su sva moje očekivanja. Svaki dan se radi? Svaki dan se radi, evo sad zadnjih 4-5 dana smo tu u workshopu, radionici. Inače to su studenti Akademije primjerenih umjetnosti i sveučilišta u Rijeci, studenti 4. godine likovne kulture, smjera kiparstvo i nas isto ima 11, njih 10 i ja 1, znači 11. 11 studenata za 11. Evo vidim ja da Josipi dobro ide ovo brušenje, šmirglanje, kako bi rekli. Dobro jutro Josipa, Dobro jutro. Što radiš? Evo brusim znači skulpturu na temu jedra. Znači jedra ćemo razviti u parku Anđelina. Tako je, da, postavit ćemo jedra. Eto, jedra će biti tek dio onoga što će ovih 11 studenata napraviti i u čemu ćemo moći uživati kada se ovoga ljeta budemo šetali parkom Anđelina u Opatiji.